Predstavnicima braniteljskih udruga, te udruga koje se bave socijalno-humanitarnim i zdravstvenim radom, danas su uručeni ugovori o dodjeli financijskih sredstava za njihove aktivnosti. Kao i svake godine, grad Velika Gorica financijski će poduprijeti njihov rad. Među njima smo susreli jedno poznato lice. Možete nam reći kako ste zadovoljni sa suradnjom s gradom? Pa svake godine suradnja je sve bolja i ja sam zaista iskreno zahvalna što smo mi danas potpisali ovaj ugovor, jer to je samo dokaz da nas grad prati u svim segmentima, ne samo u onim našim sportskim, nego i socijalnim i humanitarnim, koji su nama jednako bitni kao i sportski. Postali ste prepoznatljivo lice grada Velike Gorice, jeste ponosni na to? Pa ne, malo me sram, ali mislim da je to nužno da bi moj klub mogao napredovati i postići sve ono što ja namjeravam postići sa klubom. Kako smo doznali, suradnjom su zadovoljni i ostali predstavnici goričkih udruga. Mi smo izuzetno zadovoljni, ne samo danas, nego čitavo ovo vrijeme. Bilo kakve naše molbe prema gradu se uvijek naiđu na plodno tlo. Sve probleme rješavamo sa gradskim poglavarstvom, zamjenicima, resornim pročelnicima itd. I nemamo nikakvih primjedbi stvarno na rad. Koliko god grad može izlaziti u susret, izlazi. Mislim da grad daje koliko najviše može. Moramo razumjeti da nas je jako puno udruga i da se kolač mora podijeliti svima. Prema tome zadovoljni smo. Zadovoljan suradnjom s udrugama je i gorički gradonačelnik Dražen Barišić. Mogu reći da mi kao grad da imamo sjajne partnere u tom smislu u civilnom društvu i pozvati naše sugrađane da onda koriste njihove usluge, odnosno da se uključuju u njihov rad. To su udruge koje čine jedan značajan dio civilnog društva u gradu Velikoj Gorici, udruge koje već dugi niz godina djeluju na našem području i čine našu Veliku Goricu zadovoljnom, kvalitetnom, ritmičnom. Kroz svoju djelatnost, dakle, okupljaju veliki broj naših sugrađana različite dobi i čine naše civilno društvo jedno od bogatijih u tom smislu, dakle, u Republici Hrvatskoj. Za rad braniteljskih udruga, te udruga koje se bave socijalno-humanitarnim i zdravstvenim radom s područja grada Velike Gorice, ove godine iz proračuna je izdvojeno 1 000 000 kuna.